Gospodine ministre, potrebe druge gardijske brigade, specijalne policije, prvog hrvatskog gardijskog druga, potrebe Ludvik Pavlović, prve gardijske brigade, Gavran 2, 22. diverzantskog odreda, 81. gardijske bojne, izvršila zadatu zadaću, ovladala gradom Šipovo i oslobodila grad Jajce, ovladala dominantnim objektima i stavili stanje pod kontrolu. Prijava podnio zapovjednik druge gardijske brigade, brigadir Stanko Sopta. Gospodo časnici, dočasnici vojnici, pozdrav domovini! Ovaj video snimljen je na stadionu Mračaj u Jajcu prije 29 godina. Na današnji dan 1995. oko 10 sati i 30 minuta na tvrđavi Hrvoja Vukčića Hrvatinića zavijorila se hrvatska zastava kao potvrda da je ovaj kraljevski grad oslobođen. Bila je to velika pobjeda hrvatskih snaga koja je omogućila povratak Jajčana na svoja ognjišta nakon 3 godine progonstva. U petomjesečnoj opsadi 1992. godine srpske postrojbe zauzimaju Jajce. Bilo je to 29. listopada, u borbama život gubi 107 Jajčana, ranjeno ih je više stotina. Slijedi progon, mnogi su novi dom pronašli kilometrima daleko od svog rodnog kraja, neki su otišli preko granice, ali želja i volja hrvatskih bojovnika bila je vratiti slobodu kraljevskom gradu. Združene hrvatske snage krenule su u niz operacija oslobađanja okupiranih teritorija iz 92. Od Kupresa pa sve do operacije Maestral u kojoj je oslobođeno Jajce, a nakon toga deblokade Bihaća i zaustavljanja pred Banja Lukom. U operaciji Maestral koja je trajala od 8. do 15. rujna život su izgubila 74 pripadnika hrvatskih snaga, dok je ranjeno njih 226. Sloboda je skupo plaćena i natopljena krvlju. Sloboda nije poklon moćnika. Naša sloboda je prekinuti osmijeh hrvatske mladosti, molitva naših majki, ponosna a bolna suza naših očeva, neizigrano djetinjstvo naše djece. Stoga naša sloboda nema cijene. I mi svi koji je baštinimo moramo to sebi osvijestiti. Nju samo nova mladost, novi životi, novi osmjesi mogu oplemeniti. Oni su je jedini vrijedni. Operacija Maestral, ali operacije prije nje igrale su ključnu ulogu u završetku rata u Bosni i Hercegovini. Srbi su primorani bili sjesti za pregovarački stol, a nakon toga potpisan je Dejtonski mirovni sporazum. Naša organiziranost snaga HVO-a i Hrvatske vojske je presudno odlučila da se dogodi Maestral i pobjeda u domovinskom ratu, nakon čega je uslijedio Dayton i nakon Daytonskog sporazuma možemo reći mi, Jajčani i svi pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, da je operacijom Maestral definirana granica federacije. Bili su ovo dani ponosa i slave, to je naša povijest koju moramo baštiniti i prenositi mlađim generacijama, istaknuo je predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. I moramo biti ponosni i danas, kao što smo bili ovih 29 godina, na sve ono što se učinilo da bi se dočekala sloboda ovdje. Danas ste vidjeli služeći svetu misu, naš župnik iz Podmilaća je kazao da ono što je ključna vrijednost naših života je sloboda. Nažalost, ona je otkupljena životima naših branitelja i zbog toga mi se čini da je prevažno da mi dolazimo ovdje i da sve ono što je ugrađeno u našu povijest, u našu baštinu, tako i očuvana naša kultura, to je naš identitet, dalje čuvamo. A ono što mi se posebno čini bitnim, da sve češće govorimo, ja ću to sve češće govoriti i kad sam s vama, da moramo mlade naše upoznati što je bilo 13. rujna 1995. godine, da uče svoju povijest. Želja za povratkom u Jajce bila je velika,
Mnogi su stigli i prije oslobođenja. Ovaj kraljevski grad danas ima razvijeno gospodarstvo, naveo je u svom govoru Anto Brtan iz udruge 13. rujan. Gospodarstvo nam nikad nije bilo jače i uspješnije nego danas, ali radnu snagu uvozimo iz drugih općina. Naše škole više nisu pune razigrane djece kao prije 20 godina, ali iz njih i dalje dopire dječji smijeh. Zbog toga se moramo nastaviti boriti za njihovu budućnost u Jajcu. Od prvog pisanog spomena Jajca 22. veljače 1396. godine, koji je zabilježen i čuva se u Dubrovačkom arhivu, mnogi nasilnici htjedoše Jajce osvojiti i Hrvate trajno zatrijeti. No to do danas ne uspješe. Tako će biti i do vijeka, sve dok cijenimo žrtvu i ljubimo slobodu. Vječno i veliko hvala našim vitezovima. Temelj svih oslobodilačkih vojnih operacija, uključujući i Maestra, o kojim je oslobođeno Jajce, jeste Splitski sporazum, potpisan 22. srpnja 1995. godine između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Za ovaj sporazum ukupnu pomoć Bosni i Hercegovini osobito su zaslužni predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman i ministar obrane Gojko Šušak uz partnerstvo sa Sjedinjenim Američkim Državama.